Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici, dobrodošli u Zlatnu dolinu. Hrvatski sabor raspravlja o konačnom prijedlogu zakona o poljoprivredi. Viro i Sladorana najbolje proizvođače nagradili zlatnom repom. U Starim Jankovcima otvoren centar kompetencija, cilj s lokalnim poljoprivrednim institutima mentorirati poljoprivrednike. Iako se više seoskih gospodarstava odustaje od tradicionalne svinjokolje, u Slavoniji se ipak uspjeva očuvati tradicija spremanja mesa i mesnih prerađevina. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nus pojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma Sladorane. U tjednu za nama Hrvatski sabor raspravljao je o konačnom prijedlogu zakona o poljoprivredi kojim se, kako ističe vlada, osigurava održivi razvoj poljoprivrede, ostvaruju načela opće sigurnosti hrane i očuvanje prirodnih poljoprivrednih resursa te povećava konkurentnost. Saborska oporba ocijenila je kako je višegodišnji maćehinski odnos prema poljoprivredi prisutan i danas. Proizvodnja se, kažu, smanjuje u svim segmentima, osobito u stočarstvu i mljekarstvu, a vladajući uzvraćaju da je vlada unatrag 2 godine napravila iskorak. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić na koncu saborske rasprave o prijedlogu zakona o poljoprivredi izrazio je nadu da će posao koji radi njegovo ministarstvo promijeniti sliku hrvatske poljoprivrede. Virovitička tvornica šećera Viro i županska Sladorana dodijelili su zlatnu repu. Priznanje je to najboljim proizvođačima šećerne repe i poslovnim suradnicima za doprinos proizvodnji i suradnji u 2018. godini. Za virovitičko sirovinsko područje šećera kao najbolji proizvođač šećerne repe u 2018. u kategoriji više od 1000 hektara, zlatnu repu dobila je tvrtka Belje. Poljoprivrednom dobru DOO iz Gradine dodijeljeno je priznanje za najuspješnijeg proizvođača u kategoriji iznad 100 hektara, dok je u kategoriji 50 do 100 hektara zlatnu repu dobio Duško Trstenjak iz Branjenog vrha. Ivica Ligda nagrađen je u kategoriji proizvođača s proizvodnjom od 20 do 50 hektara. Najbolji u kategoriji 10 do 20 hektara u ovoj godini bio proizvođač Tomislav Krištan iz Sopja, a do 10 hektara Tomislav Tomijek iz Koprivničkih brega. Sladorana je pak zlatne repe dodijelila također u različitim kategorijama. U kategoriji više od 500 hektara dobio je PIK Vinkovci, dok je tvrtka Agrotovarnik dobila priznanje za najboljeg proizvođača u kategoriji od 100 do 500 hektara. U kategoriji od 50 do 100 hektara dobitnik zlatne repe je gospodarstvo Brčić iz Vrbanje, a u kategoriji od 20 do 50 hektara priznanje je pripalo OPG-u Dimitrija Ljubojevića iz Dalja. Najbolji proizvođač šećerne repe u kategoriji od 10 do 20 hektara je Mirko Mandić iz Drenovaca, a u kategoriji do 20 hektara nagrađen je OPG Brinke Sudarić iz Starih Mikanovaca. A iako su navedeni proizvođači uspješno kraju priveli godinu, općenito za proizvođače šećerne repe 2018. je godina koju žele što prije zaboraviti. Uz katastrofalno stanje na tržištu šećera, vremenske prilike ove godine bile su snažan udar na proizvodnju šećerne repe i preradu šećera. Kampanja je trajala znatno kraće, a to je utjecalo i na datum dodjele zlatne repe. Više u sljedećim minutama. 15. je ovo put da Viro i Sladorana svojim kooperantima odaju priznanje za rad, trud i izvrsne rezultate. No prvi put, umjesto u veljači, čine to već u prosincu.
obzirom da je kampanja izuzetno kratko trajala i evo želimo završiti ovu godinu, zaboraviti sve što je bilo i krenuti u novu godinu nadajući se boljim rezultatima. Taj dodatan poticaj za šećernu repu dobiti u punom iznosu? Ovo je sigurno od kad sam ja u ovom poslu najgora godina. I ove starije kolege ne pamte takvo što, znači jedna kombinacija katastrofalnih cijena, katastrofalnih prinosa, loše kvalitete šećerne repe, užasnih iskorištenja u tvornicama, znači jedna godina za što prije zaboraviti. Godina koju žele zaboraviti uzrokovana je uz loše stanje na tržištu šećera ponajprije vremenskim prilikama. Kašnjenje sa sjetvom, vrlo loše nicanje, nemogućnost pripreme, nije bilo izmrzavanja. Znači to je čitav niz negativnih elemenata koje su u konstelaciji dovele do toga da jednostavno fiziologija šećerne repe je bila izuzetno loša i na kraju ne samo da je bila loša sa prinosom i digestijama, nego je bila loša i tehnološki za preradu, tako da je bilo iskorištenje vrlo malo. Uz navedene uvjete i prinosi i digestija znatno su lošiji od uobičajenih. Neki prosječan prinos od 50, 52-3 tone, digestija od 14-30, svakako da taj ukupan prinos bijele robe po hektaru koji je jedva nekih 8 tona po hektaru nas ne zadovoljava. Ipak i u takvim nezadovoljavajućim uvjetima neki su proizvođači uspjeli i ostvarili i prinos i digestiju te zaslužili zlatnu repu. Po jednoj lošoj godini je značajno da istaknemo te dobre proizvođače koji zapravo pokazuju da i u tim lošim godinama, ukoliko se dobra tehnologija provede, da mogu imati odlične rezultate. Sladorana je najboljim kooperantima i poslovnim partnerima dodijelila 8 zlatnih repa. Repa je kod nas duga tradicija, ova godina je specifična po svemu, pa valjda smo mi zato i ostvarili takav prinos, jer u boljim godinama, kada se godine bolje obećavale, ispalo je drugačije. A ove godine valjda pobožio, mora se dobiti neka nagrada za neka veliki trud. Opet je gospođa Brinke, dok je glavni operativac u proizvodnji, repe super. Pa znači jednu satisfakciju, zadovoljstvo time više što je u repu naravno uložen veliki trud i veliko zadovoljstvo, pa onda to i unutarnje zadovoljstvo. Ne sigurno u ovakvoj godini gdje je mnogim ljudima ona zagorčava život što cijenom, što prinosom, korovima, svašta nešta, nama je uljepšava. I za sirovinsko područje Virovitičke tvornice šećera dodijeljeno je 8 priznanja koja su poticaj za budućnost u proizvodnji šećerne repe. Krenulo je od roditelja, oni su krenuli s tim, pa sad evo, brat i ja smo mlađi, pa mi još učimo. Ovim putem bih se zahvalio svima koji su nam to omogućili da postignemo. Godina je bila dosta izazovna, međutim dugogodišnje iskustvo nam je pomoglo da ipak prebrodimo neke vremenske neprilike. Znači nam da budućnost da ipak ne odustanemo i da nastavimo sa tom proizvodnjom. Nastavak proizvodnje jamče i neki pokazatelji o povećanju cijene šećera koja trenutačno iznosi 405 eura, a daljnji oporavak tržišta očekuje se u sljedećoj godini. Prvi put od kad radim počelo dolazi do rasta cijene šećera tijekom kampanje. Znači obično je u kampanji veliki pritisak na tržište, cijene padaju i tako dalje. Ovo je prvi put da se cijena oporavlja. Znači pozitivni trendovi su tu. Nadamo se da u petom mjesecu ćemo pričati o nekim puno, puno višim cijenama nego što je to bilo prošle godine. Ovo sada, kakvi su trendovi što će cijene šećera daju nadu i proizvođačima repe da će ostvariti onaj dodatni bonus koji smo imali u općim uvjetima. Dakle, ukoliko cijena šećeru pređe granicu 50 eura u odnosu na onu početnu, već je neki 7,5 kuna, pa onda na 14 kuna. Dakle, mi očekujemo da bi već od ove godine proizvođači mogli imati dodatni bonus na onu cijenu. Kažem, to je jedan od vidova gdje i proizvođači šećerne repe trebaju gledati cjelokupnu tu industriju. Dakle, cilj zadržavanja ove proizvodnje nije samo
tvornica šećera ili radnici koji rade u toj šećerani, nego zapravo svi proizvođači koji su uključeni u taj proces. To bi pak trebalo dati smjernice proizvođačima u ovom razdoblju kada je u tijeku ugovaranje. I Sladorane i Vira očekuju ugovoriti između 10 i 12 tisuća hektara za sjetvu ove, unatoč svim problemima još uvijek vrlo dohodovne kulture, ukoliko je riječ o proizvodnji uz primjenu visoke razine znanja i tehnologije. Nadam se da ćemo u toj priči ostati nadalje, pogotovo što smo išli smo na natječaj mjere 4.1.1 na koje smo prošli, obnovili smo mašinski park, kupili smo vadilicu za šećernu repu, novu ropu i kupili smo pročistač za šećernu repu, uložili smo neki 1.200.000 eura na koje smo prošli i mislim ujedno se zahvalio vlasnicima Sladorane što su uopće izdržali u ovim uvjetima proizvoditi šećernu repu i platiti na kraju, s tim što je cijena šećera stvarno smiješno mala i u tim uvjetima mislim ako tako ostane da će jako teško biti. I mislim da i ne bi do sada opstala ta priča da nije bilo isto Ministarstva poljoprivrede koje isto neke stvari napravilo kroz tu ne samo mjeru već diže poticaje za šećernu repu. Imali smo sreću da je Ministarstvo poljoprivrede i ministar prepoznalo zahtjevnost proizvodnje šećerne repe, da su pomogli proizvođačima šećerne repe da kupi izuzetno zahtjevnu skupu opremu. Dakle, mjera 4.1.1 je bila 77 milijuna kuna, nešto malo više od 10 milijuna eura. Zbilja mislim da je to napravilo i učinilo veliki pomak. Nadam se da će se to odraziti na sljedećem urodu, jer ova godina je zbilja katastrofalna u svakom pogledu. Uspjeli smo povećati dosta prinose, tako da sa prinosom nekako nadoknađujemo tu manju cijenu. Uveli smo novu tehnologiju, tako da više ne oremo za repu, nego idemo sa drugim tehnologijama, tako da je prinos je drastično puno veći nego što je nekad bio prije. Ugovaranje ide, rekao bih, nekim očekivanim tijekom, dakle svi oni koji naši stalni proizvođači, tradicionalni, oni su već napravili ugovore, tako da već imamo tu negdje oko 3000 hektara ugovorenih površina, međutim dosta je tu elemenata koji jako utječu na konačan broj hektara, ali to je jedna tema za puno širi krug rasprave, jer činjenica je i svjedoci smo da se sve više smanjuje broj OPG-a, sve više se povećava površina i tu dolazimo do jedne problematike poticaja, odnosno potpora, a šećerna repa se nikako ne uklapa u to obzirom na intenzitet njezinog rada i poslove koje ona zahtjeva. Naravno da je šećerna repa, gledajući dugi niz godina, najprofitabilnija kultura, jer ima ne samo osnovnu potporu, nego ima i ove godine će biti i na godinu značajan poticaj na proizvodnju šećerne repe. Međutim, ona iziskuje i znanje i trud i jednostavno moramo s naše strane sve učiniti kako bi prezentirali proizvođačima koliki je ona benefit i dobrobit poljoprivredi, ne samo kao profitabilna kultura, nego i neophodna kultura u plodoredu. Za sad proizvođači toga nisu svjesni. Nažalost nisu. Moram reći da nisu svjesni i bojim se da će, kad budu to bili svjesni, da će biti kasno. Zato je naša neka intencija da ćemo u najkraćem vremenu organizirati predavanja da ne sa stajališta proizvodnje šećerne repe, nego općenito ratarske proizvodnje, jer u ovome našem uvjetima suhog ratarenja, ukoliko nema plodoreda u kojem je i šećerna repa, i pšenica, i ječam, i uljarice, ako te naše resurse ne koristimo po nekoj dobroj poljoprivrednoj praksi, mislim da ćemo stvarno doći u ozbiljne probleme. Ne moramo ići daleko, možemo pogledati već u Srbiju gdje su ti problemi toliko veliki da je pitanje da li i u kojem vremenu oni mogu te trendove opet okrenuti u pozitivnu stranu. Ovisimo dosta o podredu, tako da u odnosu na hektare, koliko imamo neke godine malo više, neke godine malo manje, ali uglavnom je to tu negdje. Ja i otac negdje oko 40 hektara sijemo svake godine repe. Imali smo ove godine dosta truleži na šećernoj repi, međutim nije razlog šećerna repa, nego je razlog upravo taj suženi plodored, mali broj kultura koji se okreće i ako ne napravimo nešto po tom pitanju, sigurno da ćemo dovesti i cijelu poljoprivrednu proizvodnju u pitanje. Okay.
kako su ljudi nastradali sa šećernom repom i imali izuzetno loše rezultate. To se odmah odražava na interesu za sljedeću godinu. Očekujemo u Republici Hrvatskoj nekih 10 do 12 tisuća hektara, to je nekakav plan, plus standardno Mađarska, Slovenija još 14 tisuća hektara, nažalost, za sljedeću godinu. Bilo bi mi jako teško, jako žao da se ugasi ta priča što se tiče šećerne repe za ovo naše područje. Volio bi da sladorana opstane, a mi ćemo raditi ono što moramo i kako moramo. Zasigurno slično razmišljaju i slovenski i mađarski proizvođači kojima je također dodijeljena zlatna repa tvornice Viro, dok su dva priznanja sladorane dodijeljena dugogodišnjim poslovnim partnerima, od kojih je jedno pripalo i našoj medijskoj kući. Općina Stari Jankovci na raspolaganju ima 6000 hektara poljoprivrednog zemljišta prema programu raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske. U zakup će više od 300 hektara, a u općini se nadaju kako će na tim poljoprivrednim zemljištima biti zasijane visokodohodovne kulture. Ovakvo očekivanje opravdali su i uspostavljanjem i nedavnim otvorenjem Centra kompetencija, čiji je cilj kroz znanstveno-istraživačke radove u suradnji s lokalnim poljoprivrednim institutima mentorirati poljoprivrednike u kojem smjeru trebaju ići kada je riječ o proizvodnji hrane. U žutoj zgradi kolokvijalnog naziva Žuta općina, jer je u njoj nekada davno bila smještena općina Stari Jankovci, od sada pa nadalje prostor je centra kompetencija. Rezultat je to prekogranične suradnje na EU projektu Hrvatske, Bosne i Hercegovine te Crne Gore. Presjecanjem vrpcem označen je početak rada. Centar kompetencija će pružati usluge mentoriranja i obučavanja u sektoru poljoprivrede za koji smo se opredijelili. Znači, povezat ćemo u centru kompetencija poljoprivrednike, lokalne institucije, lokalnu samoupravu i razvojne institucije ili institute što se tiče poljoprivrede. Iako poljoprivrednici na raspolaganju imaju agencije koje su im dostupne za sve njihove dvojbe i upite, oni pak i dalje vape za stručnom pomoći. U pravilu većina poljoprivrednika, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava u centru kompetencija traži stručnu osobu koja će im omogućiti, odnosno prenijeti saznanja što se smije, što se ne smije, što je po zakonu dopušteno, što nije, počevši od korištenja pesticida, načina na koji se stječu nekakve dozvole, do na kraju krajeva samog otvaranja OPG-a. U šumi pravilnika, zakona i smjernica o radu poljoprivrednih gospodarstava u Hrvatskoj, Centar kompetencija u Starim Jankovcima bit će na raspolaganju svim poljoprivrednicima ovoga kraja. Proistekao je kao jedan od rezultata provođenja prekograničnog projekta CompetenceNet kao jedan od tri transnacionalna centra za razvoj poslovnih kompetencija. Kao takav, Centar kompetencija u Starim Jankovcima neće se nužno baviti pojašnjenjem obveza proisteklih iz zakona, pravilnika ili smjernica, već uz pomoć struke sugerira i mogućnosti u poljoprivrednoj proizvodnji. Dođe jedan poljoprivrednik ovdje u centar kompetencija, što centar kao takav njemu onda može ponuditi? Pa kroz svoje znanstveno-istraživačke radove centar kompetencija kaže da proizvodnja lubenica na području naše općine nije rentabilna i ne možemo konkurirati europskom, hrvatskom i svjetskom tržištu. Konkretno sad kažem proizvodnja lubenica, imali smo nedavno primjer, uvoz lubenica iz Makedonije dolazi 20 dana prije, kada je cijena lubenica tri put jeftinija. Mi smo tu konkurentni, znači nećemo proizvoditi lubenice, nećemo proizvoditi nisko profitabilne kulture, proizvodit ćemo one kulture koje su primjerene našim područjima. Na poboljšanju transnacionalnog poslovnog okruženja rade i u Žepču, gradu nositelju ovog prekograničnog projekta, zahvaljujući kojemu su Stari Jankovci dobili ovu potpornu ustanovu. Razvojna agencija Žepče u ovome ciklusu zajedničkog provođenja projekta prva je otvorila vrata centra kompetencija u čijem je središtu sektor tekstila i drvoprerade. Evo konkretno u tekstilnom sektoru mi imamo problem brigadira. Dakle, većina firmi se žali da ne mogu i nemaju kvalitetno osoblje kada su u pitanju brigadiri, to su vođe smjena. U principu naš centar će u suradnji sa stručnim osobama izraditi kurikulum gdje će pripremiti ljude koji rade na tim pozicijama da vode smjene. Dakle, naučiti kako na najbolji, najefikasniji i efektivniji način voditi smjene.
Na novootvoreni centar u Starim Jankovcima naglasak je u skladu s podnebljem, na hrani i bioekonomiji. Hrana i bioekonomija kroz strategiju općine koju smo izradili 2016. i 2020. uvidjeli smo potrebe kako naših mještana, tako Republike Hrvatske, da će hrana koja je bila, kažem, i kroz povijest, ali evo, hrana će biti nasušna potreba i moramo kroz centre kompetencija uključiti ovaj znanstveno-istraživački sektor, fakultete, obrazovne ustanove, kako bi doprinijele predefiniciji dosadašnje poljoprivredne proizvodnje i naše tradicije. Tradicija ovog dobrim dijelom ruralnog kraja je proizvodnja niskoprofitabilnih kultura kojima, gledajući iz današnje perspektive ratarstva u Hrvatskoj, ratari okreću leđa. Sve zahtjevnije tržište traži novitete. To je proizvodnja visokodohodovnih kultura. Mi smo do sada proizvodili poljoprivredne kulture koje su niske dohodovne vrijednosti. Te poljoprivredne kulture više nisu konkurentne na tržištu i nisu dostojne ni naših potreba. Republika Hrvatska u udiju poljoprivredne proizvodnje sudjeluje u Europskoj uniji sa minornih 1% i mislim da je sramotno da mi učestvujemo minorno sa 50% proizvodnje mlijeka naspram Republike Danske, sa 50% proizvodnje žitarica naspram Republike ove, da uvozimo rajčicu iz Izraela i tu smo prepoznali potencijal koji imamo na području svome i ove poljoprivredne površine. Općina Stari Jankovci upravlja sa 6000 hektara poljoprivrednog zemljišta. U zakup će više od 300 hektara na kojima će, nadaju se u općini, ratari zasijati one kulture koje sugeriraju u centru kompetencija, jer njihov je zadatak u konačnici, uz pomoć struke i znanstveno-istraživačkih radova, spoznati što u proizvodnji hrane trenutno zahtjeva tržište. Sve to proizlazi iz zajedničke europske politike, a vidljivo je to i kroz financiranje ovog projekta, čija je vrijednost 670 tisuća eura, od čega Europska unija sufinancira s visokih 85%. Počela je sezona svinjokolja ili kako se u nekim dijelovima Hrvatske kaže kolinja, tradicionalnog običaja klanja svinja koji je raširen diljem kontinentalne Hrvatske. Iako sve više seoskih gospodarstava odustaje od tradicionalne svinjokolje, u Slavoniji takva tradicija spremanja mesa i mesnih prerađevina ipak ne prestaje. Još je mnogo čuvara tih, kako kažu, lijepih slavonskih običaja, rada i druženja. Jedan od njih je i Robert Poljanac iz naše sljedeće priče. Domaće je domaće. Zna to dobro Robert Poljanac. Ljubav prema domaćim proizvodima u njegovoj se obitelji tvrdi prenosila s koljena na koljeno, zbog čega tradiciju svinjokolje njeguje još od malih nogu. Svake se zime u njegovom dvorištu prave slavonske delicije, a posla ima za dva dana. Neko se to u tom poslu žuri, mi to dva dana obično radimo, znači danas napravimo, znači, kolinje i to se zamješa. Znači, kobasice se pune sutra dan, kulini se isto također sutra dan i tako, danas napravimo švargle i to je to. U svemu mu pomažu prijatelji i obitelj. Nikome od njih nije teško, jer uz dobro društvo tvrde posao se lakše obavi. Kako bi održao obiteljsku tradiciju, Ilija zbog svinjokolje prijeđe 145 km. Ne idem za novac, već tako u familiju, prijateljima koji dolaze meni po jedno 12 do 15 svinjokolja. Uz pravo društvo, malo se popije i dobro je, sve u redu. Desetak ljudi taj prvi dan, jedno 5-6 prijatelja drugi dan i eto, to je to. I družimo se i radimo ujedno i nije to sad samo, znači, da se to napravi, meni to onda nije to. Kolinje ne može proći bez pravih domaćih čvaraka. Kako se oni pripremaju, zna Kristijan. Prvo se malo metne vode, pa onda idu čvarci. Negdje na pola otprilike ovoga malo mlijeka se doda i onda se peku do kraja dok ne budu lijepi rumeni, ruskavi i tako. I onda? I onda lijepo luk, kruh i proba. Šta smo napravili? Šunke, kuleni i kulenove seke ili kulenjače samo su neke od slavonskih delicija koje se pripremaju u obitelji Poljanac. Trenutno punimo kulinove seke ili kuljenjače, zavisi od
podneblja naše Slavonije, zapravo dijelova Slavonije, kako neko kaže, kulenjače, neko kulinove sejke. Ovdje nije tradicija na našem području da se to radi, ali sve više to dolazi ovdje. Za kulene i kulenjače, tvrdi Josip, najbolja su domaća crijeva. Mi radimo ovdje prirodna crijeva, sad se već ljudi dosta koriste umjetna, ali mi isključivo radimo prirodna crijeva. Zašto? Zato što je to meni bar kvalitetnije, sočnije, bolje se suši. Ono umjetno crijevo ne reagira tako kao ovo u zajedni sa mesom. Kako bi bila spremna za korištenje, crijeva se prvo moraju dobro očistiti i oprati. Nimalo laki i odgovoran posao u toj obitelji obavljaju žene. Operu se u jednoj vodi i stavi se sode, luka crvenog, bijelog, sirčeta, soli i to se dobro, pusti se malo da to preuzme, da očisti i onda se ispere u par voda i onda se okrenu crijeva i opet isti postupak, sol, luk i to i onda se ispire u 4-5 voda da budu, da se ne osjete od ničega i da su bijela čista i to je sve. I tada su spremna za korištenje, a kada se napune, stavljaju se u čarape. Čarape stavljamo zato što smo malo lijeni. Neka smo to vezali tradicionalno špagom, sad ovi mladi više nemaju živaca za to. Pa onda lakše uzeti ženine čarape, to nabiti. Neću reći da ne moraju biti oprane, moraju biti ili kupimo nove. Ne bacati čarape, pogledajte za čeg to služi. Stare i korištene. A dobre. Kao i običaji, kojih je nažalost sve manje, odnosno sve su rijeđi u slavonskim dvorištima. No dok je ovakvih ljubitelja zdrave domaće hrane, bit će i kobasica, kulena, šunki i ostalih slavonskih delicija. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatne doline. Cijenjeni gledatelji, dragi poljoprivrednici, ugodan vam nastavak dana uz naš program i hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, doviđenja.